Prema asteškoj legendi, ovaj popularni božićni cvijet svoj lijepi izgled može zahvaliti boginji. Njoj je zbog neuzrečene ljubavi puklo srce i iz kapljica njezinog srca nastao je ovaj predivan cvijet. Ljudi zapravo misle da je to cvijet, ali to su zapravo brakteje lišća, crveno lišće. Božićna zvijezda ili Euphorbia pulcherrima potiče iz Meksika, iz centralnog dijela Amerike, iz subtropskog područja i tamo u svom prirodnom staništu ona može narasti čak i do 5 metara. A ovi kultivari koji su za sobu, oni rastu 35 do 40 cm. Kultivirana božićna zvijezda je osjetljiva biljka, kaže Marijana Tomić, magistra fitomedicine, koju ljudi vole zvati i doktoricom za biljke. U svojoj ambulanti bolesnim biljkama daće dijagnozu, ako je potrebno i pravi lijek, a nama je dala stručni savjet kako njegovati božićnu zvijezdu u kućnim uvjetima. Pa ona je poprilično osjetljiva, voli temperaturu od 18 stupnjeva, može izdržati od 15 do 20 stupnjeva, ne voli direktnu svjetlost, nego filtriranu svjetlost i treba ju jako oprezno zalijevati. Znači, jako je osjetljiva na trulež korijena, a za nju je specifična, recimo, i bakterijska pjegavost. Po svemu sudeći, ovoj biljci baš treba udovoljavati. Doma trebamo ju postaviti na mjesto da nije blizu izvora topline, da nije na propuhu, a kod zalijevanja moramo paziti da ju zalijevamo tako da se supstrat lagano prosuši, to bi bilo negdje oko 2 puta tjedno i poželjno je svakodnevno orošavati. Nakon Božića, u najboljem slučaju u veljači, kad biljci otpada lišće, treba je orezati i staviti u hladni prostor da miruje. U ljeto i proljeće trebaju presaditi u novu teglicu sa novim supstratom i trebaju onda obilnije zalijevati i obavezno jednom tjedno prihranjivati. A u 10. mjesecu, ako želimo da opet cvijeta, moramo joj skraćivati dan. Znači, to je biljka kratkog dana i moramo joj omogućiti da 8 tjedana bude prekrivena, recimo, sa kutijom ili sa nekakvim tamnim platnom 14 sati dnevno. Opet će procvjetati za Božić, ako budete strpljivi, baš kao i s drugim biljkama koje trebaju više brige zimi u grijanim prostorima. Bitno je da biljka ima dovoljan izvor svjetlosti i isto tako je jako bitno da biljka nije preblizu izvoru topline. Dakle, radijatoru, to možemo provjeriti ovako ako postavimo ruku blizu radijatora, koliko god osjećamo temperaturu, to jest toplinu, biljka ne bi smjela biti u tom području. Zgodno je kod sobnih biljaka grupirati ih u jednu skupinu i onda kod orošavanja one u biti, ajmo reći da stvore jednu mikroklimu. Zalijevanje je bitno. Ako držimo biljke primjerice u hodniku, onda ih možemo zalijevati 20 do 30% manje. A ako su one u grijanom prostoru, onda ih u biti zalijevamo kao što smo ih i zalijevali u ostalim godišnjim dobima, to jest imaju potrebu za vodom jer je to grijani prostor, tako da uvijek je dobro provjeriti supstrat sa prstima, onako centimetar do dva ispod površine zemlje i ukoliko se prosušilo, biljku treba zaliti. S malo pažnje i nekoliko korisnih savjeta i vaše će biljke duže živjeti. I još jedan savjet, pripazite kad kupujete božićnu zvijezdu da ju ne unosite iz prehladnih prostora u tople sobe.